41% građana ne vjeruje političarima te je sito njihove bahate retorike. Pa neću se svađati s vama ovdje. Ja sam razloge naveo. Hvala lijepo. Gledam ovo bijedno priopćenje. Ja sam mislio da je taj miš otišao u rupu iz koje je isplazio. On laže da ja lažem da je Sanader lagao. Mi jesmo na putu da stignemo na put izlaska iz krize. Mnogo toga našim građanima smeta kod političara. Bahatost, svađe, podmetanja, ali i loš govor. Najviše im ipak ne vjeruju zbog laži te obmanjivanja javnosti. Osjećaju se izigrano. Vjerujete li vi političarima? Ne. Zašto? Pa zbog toga što sve što obećaju iznevjere i onda nikad se to ne ostvari. Što si veći Hrvat više možeš krasti. Po tom su se skrivali svi, po tom velikih Hrvata i opljačkali, prodali sve. Problem javne riječi jest nedostatak odgovornosti za izrečeno, smatra stručnjakinja Mamić. Kao primjer navodi upravo Sabor. Ono što ja smatram da je ključni problem komunikacije u Hrvatskom saboru, to je neargumentirano istupanje pod zaštitom zastupničkog imuniteta. Političarima nedostaje i interakcija s građanima, smatra stručnjak Macan, a da ih sada i počnu slušati, kasno je. Izbori su pred vratima. Pa moje osobno mišljenje da će ova izborna godina biti loša žetva. Dakle, kako smo sijali, tako žanjemo. Ne možemo preko noći postati dobri govornici, dobri političari koje će građani prihvatiti. No zanimljivo, oni građani koji ne vjeruju političarima ipak će izaći na izbore. Poziva na izbore, kako ne? Nepovjerenje, čini se, ne baca u očaj i letargiju, nego rađa inat, odnosno borbu za bolje. Vlada je prihvatila prvo